Ja sam Emre, dolazim iz Turske, živim u Sisak, drago mi je. U početku sam boravio u kampu u Zagrebu. Jedan dan su me nazvali I rekli da ću se preseliti u Sisak. Sada u Sisku živim oko godinu I pol. Kada sam ja došao u Hrvatsku, na online tečaj sam unaprijediti svoj znanje I sada radim kao software test engineer. Kada su mi javili da sam dobio stan u Sisku, ja sam bio jako sretan jer ću dobiti moj vlastiti dom. Kada sam se selio autom, su mene dovozili u Sisak. U stanu su me dočekali sa burekom, kolacima I popili smo kavu. Osjećao sam se kao da sam došao kod obitelje. Danas ja sam rješavam svoje stvari. Linet. Ona je zaista maksimalno sudjelovala u našoj nastavi isto tako od početka. Čestitam. Ja mislim da je jako važno učiti hrvatski jezik kako bismo se brže prilagodili. Ja odam u grad na tržinu I razgovaram sa ljudima. Pitam kako se neke stvari kažu ili kad ja odam na šišanje učim hrvatski jer moram razgovarati sa ljudima. Volim grad Sisak I ljude, oni su mirni I nasmijani. Meni je bitno da su mene oni lijepo prihvatili I nisam imao ružne situacije sa njima. Nekada odemo na piknik ili sudjelujem u neki tečaj.